kolegice i kolege vijećnici, sada je točno po satu koji je u dvorani 10:20. Dakle, do 11:20 će trajati aktualni sat. Prelazimo na prijavljena vijećnička pitanja. Prvi se prijavio za dva vijećnička pitanja, uvaženi vijećnik Ivan Nekvapil iz HNS-a. Izvolite. Poštovana predsjednice sa zamjenicima, poštovani župane sa zamjenicima, cijenjeni vijećnici, ja imam u stvari dva pitanja i jedno pismeno pitanje, to su tri pitanja. Dakle, prvo pitanje odnosi se na autobusne linije autoprometa iz Siska. Dakle, autopromet iz Siska, ja imam saznanje da je odlučio da racionalizira svoje poslovanje i sve linije koje su nerentabilne da ukine, tako je i linija za Kutinu prije dva mjeseca ukinuta. Na redu su sada linije za Sunju, Dubicu, Kostajnicu i Dvor. To su tri linije. U razgovoru sa načelnikom Sunje, znači načelnikom lokalne samouprave, ispostavilo se da oni nemaju sredstava za subvenciju tih linija i onda smo se dogovorili da ćemo zamoliti župana da se župan malo angažira i da pokuša naći u svojim proračunu i subvenciju za te tri linije. Naglašavam da su to tri linije koje idu do Dvora, dakle pasivni krajevi gdje ljudi najčešće nemaju novac da bi došli ako im je nešto potrebno do Siska, i moraju moliti svoju rodbinu ili svoje susjede, dakle ove su im linije nužno potrebne. Tako bi molio župana da na poziv direktora autoprometa da se odazove i da pokuše dogovoriti linije koje živo znače tim dijelovima naše županije. Drugo pitanje se odnosi na učestalo ponavljanje gospodina župana da se otvara lanac ekoloških trgovina po županiji. Mene se počelo razgovarati o tome negdje u drugom, trećem mjesecu. Mene zanima gdje je otvorena ta ekološka trgovina prva i ja se volim zdravo hraniti, da se snabdijem sa namirnicama, pogotovo sa namirnicama iz okolice Dvora, jer tamo je ekološki najprihvatljiviji uzgoj tih namirnica. I treće pitanje, pismeno pitanje je, i volio bi da mi pismeno odgovori gospodin župan dokle je stigao sa projektom vodenog zida. Ja bih vas samo upozorila, evo, hvala gospodine Papir, ali to ćete župane odgovoriti u pisanom obliku, jer će vijećnik morati to u pisanom obliku i postaviti. Naime, želim vas samo upozoriti da po našem poslovniku za sada stoji da se mogu dva pitanja postaviti usmenim putem, ali vijećnik u bilo koje vrijeme, bez obzira na trajanje županijske skupštine, može u pisanom obliku bilo kakav upit uputiti ili stručnoj službi ili konkretno županu, dožupanima ili kojima želi. Ovo svoje treće pitanje ćete morati, kao što ste najavili, u pisanom obliku uputiti županu, ako se odnosi na njega. Hvala predsjednice, hoću. Mada naglašavam da kada je bio gospodin Soldo na vašem mjestu, mogli smo i zatražiti i sa ove govornice i dobili smo pismo. Oprostite, nije po poslovniku, a ja se hoću držati poslovnika za sada. Da. Evo, župane, izvolite, možete odgovoriti vijećniku. Evo, zahvaljujem uvaženom vijećniku Nekvapilu na postavljenim pitanjima. Za ovo treće pitanje ipak bi molio da ga dovoljno jasno obrazložite. Čuo sam za razne zidove, ali za ovaj vodeni zid nisam ga ja ikada spominjao. U svom programu imamo obranu od poplave i navodnjavanja, pa vjerojatno u tom smislu želite i odgovor. Ali evo, ovo prvo pitanje vezano za ukidanje autobusnih linija na spomenutim relacijama Sisak-Kutina, Sisak-Sunja, Hrvatska-Dubica-Dvor, je točno. Nažalost, autopromet kao jedna od prevozničkih, možda jedina jača prevoznička tvrtka
putnika u našoj županiji ima dosta poteškoća sa rentabilnošću ovih linija, jer nažalost premali broj stanovnika na tim područjima nije dovoljan da bi oni mogli te linije održati. I upravo i s tom namjeru sam i obišao neka područja, pa evo bio sam, moram se pohvaliti, u Dvoru i načelnik općine Dvor me je također upozorio na to, i načelnik Hrvatske Dubice i načelnik spomenut ovdje općine Sunja, da imaju te poteškoće, i dogovorili smo i održat ćemo jedan sastanak gdje bi pronašli model da isfinanciramo, odnosno sufinanciramo zajednički ove linije. To je nešto što je ostvarivo, ne iz mog proračuna, kako ste vi rekli, nije to moj proračun, to je naš proračun Županije Sisačko-moslavačke, da pronađemo sredstva kojim bi sufinancirali ove nerentabilne linije. Vidjeli, snimili situaciju koliko je tih linija dovoljno, pretpostavljam da je to nekakva linija ujutro koja bi omogućila i ljudima koji rade da se povezu i onda u povratku također nazad. Na ova područja koja su onako izolirana i prometno i drugačije, gdje ljudi odlaze, gdje nema posla, moramo ulagati. I ja vjerujem u naredni mjesec dana da ćemo pronaći jedno kvalitetno rješenje. To nisu prevelika sredstva. Ja otprilike znam koliko je potrebno da izdvojimo iz proračuna i nekakav dogovor je da bi svaka jedinica po 25% sufinancirala, isto toliko i županija. Pa evo, uvaženi vijećniče, ja vjerujem da ćemo ovo uskoro riješiti na zadovoljstvo sviju nas i stanovnika ovog područja. Što se tiče ekoloških trgovina, nikada ih tako nisam nazvao, opet. Evo, ja bih zamolio da slušate kad ja govorim. Ja mislim da dosta jasno, razgovjetno i na neki način točno govorim. Neću reći da je to uvijek možda najkvalitetnije ono što bi htjeli čuti, ali nikada nisam spomenuo ekološke trgovine. Mi u županiji razvijamo jedan projekt koji se zove Kupujmo lokalno, tako smo ga nazvali, s tendencijom da kroz lanac tih trgovina, gdje bi isključivo bili lokalni proizvodi. Da li su oni ekološki? Da pače, volio bi da oni budu ekološki, ali to su proizvodi domaći, naših OPG-a, ljudi koji rade, koji imaju dobre proizvode, međutim imaju teškoća sa plasmanom. I uvidjeli smo da jedino na taj način možemo pomoći, mislim na jedino na taj način, na neke druge načine, razvoj poljoprivrede u ovom kraju. I taj projekt je već krenuo, nije on došao do završne faze, ali osigurani su prostori u 8 gradova, dakle, gdje će biti te trgovine i gdje će se moći kupiti isključivo lokalni proizvodi. Cilj je dalje, kroz poljoprivrednu zadrugu koju smo osnovali, da se stvori jedan centar, dakle, otkupni centar, gdje bi se otkupljivali proizvodi i onda plasirali i dalje i u određene lance drugih trgovina. Ne samo ove naše trgovine, nego i neke druge trgovine. A sjećate se da sam na jednoj sjednici skupštine rekao da smo ugovorili već sa jednim trgovačkim lancem 4 proizvoda poljoprivredna, da u vrijednosti otprilike oko 8 milijuna kuna da će otkupiti od poljoprivredne zadruge i plasirati u centre. To je nešto što radimo. Nadalje, želimo napraviti jedan model da institucije, ustanove, škole, vrtići nisu u vlasništvu županije, ali domovi umirovljenika, domovi zdravlja, pa i bolnice, kupuju isključivo ovu lokalne proizvode, na način da pomognemo našim poljoprivrednim proizvođačima. To je nešto što nije jednostavno, jer naravno da sve te institucije i ustanove podliježu Zakonu o javnoj nabavi. Dakle, Zakon o javnoj nabavi govori da morate isključivo kupiti, odnosno prihvatiti najpovoljniju ponudu. S te strane imamo određena ograničenja, ali evo reći ću vam kako to Njemačka rješava kada njihove ustanove, institucije nabavljaju automobile da bi zaštitili svoju domaću proizvodnju. Ne kupuju oni Renaulte, ne kupuju neke druge, nego isključivo kupuju za potrebe svojih institucija njemačke automobile. Nismo ni mi glupi, dovoljno smo pametni da možemo osmisliti modele da kroz ovaj sustav
preko 50 institucija i ustanova je u vlasništvu županije, već tu plasiramo ove proizvode. To će biti začetak. Ja vjerujem do kraja godine da ćemo imati već bar jednu ili dvije takvu trgovinu otvorenu lokalnih proizvoda. Bili smo, razgovarali smo. Nismo mi izmislili toplu vodu u županiji, takvi modeli već postoje i u drugim državama, konkretno u Sloveniji, Mađarskoj, negdje drugdje, i zato jesmo imali određene posjete Republici Mađarskoj, gdje smo njihov model pokušali prenijeti ovdje u Hrvatsku, u našu županiju. Vjerujem da će to uskoro uspjeti i evo da ćete imati prilike kupiti lokalni proizvod, a ja vjerujem, jer imamo i potičemo ekološku proizvodnju kao županija, to vrlo dobro znate, a evo jedna od poticajnih mjera i danas će biti ovdje izglasana o poticanju ekoloških proizvoda, da će i oni naći svoje mjesto u ovim trgovinama. Zahvaljujem. Mirjana Golubić, nezavisna vijećnica. Poštovana predsjednice, dopredsjednice, župane, dožupani, kolegice i kolege, imam dva pitanja. Prvo pitanje odnosi se na financiranje male škole koja je pri dječjem vrtiću u Popovači. Prošle godine županija je doznačila dječjem vrtiću 40.000 kuna, ove godine je taj iznos smanjen za 20.000 kuna, znači dobili su 20.000 kuna. Broj djece je povećan u maloj školi za 50%. Drugim gradovima i općinama nije smanjivan iznos i sad roditelje i naravno nas mještane Popovače zanima zbog čega je smanjeno samo maloj školi u Popovači. Drugo pitanje se odnosi, kao i na svakoj skupštini, na gradnju naše škole u Popovači. Mi smo svi prisutni tamo i vidimo da je gradnja jako, jako usporena i bojimo se da ta škola neće biti u funkciji sljedeće školske godine kao što očekujemo. Pa bi molila župana ili dožupana da kaže svoja saznanja kako stoji gradnja te škole i da li će se ona završiti kako je predviđeno sljedeće godine. Hvala gospođo Golubić. Župane će odgovoriti na postavljena pitanja. Evo, što se tiče ova dva pitanja, vrlo su aktualna, životna. Što se tiče financiranja dječjih vrtića, znači u onom prethodnom odgovoru sam rekao, dječji vrtići su u ingerenciji jedinica lokalne samouprave. Mi kao županija smo sufinancirali rad male škole sa određenim iznosima i nije točno da je smanjeno samo maloj školi u Popovači iznos za 50%, već i svima ostalima, dakle i svim ostalim na području naše županije, tako da vrlo dobro znate da je punjenje našeg proračuna smanjeno. Mi ovog trena imamo prihode, porezne prihode smanjene za otprilike 20% u odnosu na prethodnu godinu, sukladno evo situaciji gospodarstvu naše županije. To je nešto što smo ovdje izvješćivali, a evo vidjet ćete i kroz određene točke dalje dnevnog reda da situacija nije katastrofalna, ali evo neke stvari smo morali smanjiti. Ne samo u tom segmentu, nego u svim drugim segmentima i u kulturi i što se tiče udruga i ostalih sufinanciranja. Vjerujem da ćemo do kraja godine sukladno punjenju proračuna možda iznaći još nešto sredstava i sukladno tome, ukoliko to bude normalno, pokušati i još dodatno sufinancirati djelovanje malih škola. To je nešto što mi moramo činiti, međutim situacija financijska nije najbolja. Što se tiče škole Popovača, ona je svakodnevna i tema je svake ove naše sjednice županijske skupštine. Nažalost, to sam već rekao, mi smo produžili rok za izgradnju ove škole do kraja
studenog ove godine, dakle do 30. studenog. Međutim, po sadašnjoj situaciji radovi ne napreduju onom dinamikom koje bi mi htjeli. Održano je nekoliko sastanaka, pa evo ako bude potrebe, tu je i naš pročelnik za prosvjetu, školstvo i kulturu, gospodin naš pročelnik, Darijan Vlahov, pa ako bude potrebno još detaljnije da objašnjenja. Međutim, ovako smo dogovorili, neće biti produljenja rokova i zakazan je sastanak i gradonačelnika Popovače, i župana, i pročelnika, izvođača, i svih ljudi koji vode ovaj posao, da se pokuša još do kraja godine ta škola završiti. Ono što mene brine, brine me snaga izvoditelja. On radi i obrtničku školu ovdje u Sisku, i obrtničku školu, i školu osnovnu u Popovači. Međutim, ovdje ima i određenih problema sa financiranjem. Što se tiče financiranja osnovne škole Popovača, sredstva su na računu, ona su oročena i tu nema problema. Mi smo planirali, dakle, da ta škola bude završena do kraja godine, građevinski, i evo, pokrenuli smo i postupak da se krene sa natječajem za opremanje te škole i osiguraju sredstva, jer tu moramo mi kao županija i grad Popovača osigurati preko 7 milijuna kuna za opremanje. To smo krenuli s tim postupkom i vjerujem da do proljeća sljedeće godine da bi ona trebala biti potpuno završena i onda da bude potpuno spremna za školsku godinu 2016-2017. Evo, to je trenutna situacija. Nažalost, ni ja, ni nitko od nas nije zadovoljan sa takvim stanjem. Međutim, znate da je ta škola počela se graditi prije 2 godine i da smo ju zatekli u stanju kakvom je. Građevinski radovi su oni grubi, izvrsno izvedeni, malo i je, evo kao arhitekta, kao projektant moram reći, malo su se i projektanti tu poigrali i mogla ta škola biti možda i malo drugačija i malo jeftinije, ali evo, moramo taj posao i projekt dovesti do kraja, jer Popovača će, kad bude završena ova škola, imati prekrasnu školu, prekrasnu dvoranu, jedan dio grada koji će biti za ponos grada Popovače. Nažalost, do toga će još trebati puno, puno raditi i evo, vjerujem da ćemo to, kao što sam rekao, uspjeti napraviti. A sada, evo, pročelniče, ili vi trebate, ako treba još pojašnjenje dodatno za neke detalje, ali mislim da je ovo dobro. Hvala. Hvala, župane. Gospođo Golubić, vi ste zadovoljni odgovorom. Hvala. Treći se prijavio uvaženi vijećnik Dalibor Drinčić, Hrvatski laburisti. 2 pitanja, izvolite. Hvala uvažene predsjednice, uvažene kolegice i kolege vijećnici, dragi gosti, predstavnici medija, slušatelji. Posebno pozdravljam Radio Banovinu koja godišnje dobija 187 tisuća kuna, Radio Quirinus godišnje 225 tisuća kuna, Mreža TV godišnje 400 tisuća kuna, dakle moraš biti plaćen da bi prenosio sa ove sjednice koja je javan događaj. Dakle, nije mi jasno zašto se uskraćuje bilo kakvo snimanje, pogotovo vijećnika kojima je rad bitan i svaka riječ izgovorena se ovdje pomno secira, analizira i na kraju ono što neko zamisli da je njegovo pravo, on izmišlja dodatna pravila. Dakle, pozdravljam čitatelje portala www.vijećnik Dalibor Drinčić na kojem ćete moći vidjeti moja zapažanja i moje aktivnosti koje provodim ovdje u Skupštini. Za ovu skupštinu praktički mogu iskreno reći, nemam nikakvo konkretno pitanje osim konstatacije. Dakle, imam i pitanja, ali to je samo moja tužna sadašnjica gdje sam kao vijećnik Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije. Često sam pozivao na članke 19 i članak 19 i članak 16 poslovnika po kojima se vijećniku ima pravo postavljati pitanje, po kojima vijećnik ima pravo postavljati pitanja županu, njegovim pročelnicima, koja se odnosi na njihov rad ili obavljanje poslova iz njihovog djelokruga. Ovo je dio mog posla koji nije pokriven medijskim prijenosima, osim u iznimnim slučajevima, zbog čega mi se ne može prigovoriti na promociji samog sebe. Ja moram prekinuti, jer ovo je aktualni sat. Vrijeme postavljanja pitanja
pročelnicima, županu, dožupanima, pa vas lijepo molim da formirate u 2 minute svoja pitanja. A ako je rasprava nekakva, onda ćete imati po točkama dnevnog reda ili po ostala pitanja ako ih prijavite. A to ste trebali već prije utvrđivanja dnevnog reda. To sam zamolila, znate, pratite se. Ja vas lijepo molim da svakako formirate pitanje koje želite uputiti. Pitanje je formirao na kraju, ali potrebno neki uvod, obrazloženje za to pitanje. I upravo ste mi uzeli 30 sekundi. Pa zato je 30 sekundi manje zbog vaše intervencije. Ja ću vam dopustiti da vi postavite u okviru dvije. Doći ćemo do pitanja, da znate zbog čega je to pitanje postavljeno. Dakle, postavio sam različita pitanja iz različitog djelokruga koji je bio na dnevnom redu ove skupštine. Zadnja skupština mi je ostala u sjećanju zato što sam sudjelovao u raspravi o rebalansu proračuna gdje sam spomenuo Simaru i neočekivanu reakciju do župana koji se osjećao prozvanim i reagirao na moje neke insuacije na poslovanje i rad same Simore. Dakle, on me je uputio na nadležne institucije, ako imam informacije o poslovanju te Simore. Narodski se kaže, svako se češe tamo gdje ga svrbi, pa sam ja išao ispitati regularnim putem kakva je situacija u Simori. Postavio sam nekoliko pitanja koliko Simora ima službenih vozila, a sve sam se vodio po ključu po kojim se otpuštaju radnici županija. To je pitanje krivotvorenja diploma, korištenje auto privatne svrhe, potpisivanje ugovora i tako dalje. Na sličan način sam formulirao pitanje za Simoru. Koliko Simora ima službenih vozila koji koristi, koliko službenih vozača ima, preslike putnih radnih listova, koji su novi radnici primljeni u Simori, kako im izgleda taj ugovor o radu, kad je zadnji put obavljena provjera vjerodostojnosti stručne spreme zaposlenika u Simori, jesu li otkrivene nepravilnosti dokumentima i kako se postupilo prema eventualnim prekršiteljima. 2 puta sam poslao. Prvo sam poslao na službu za rad skupštine, oni su se očitovali da ne raspolažu tim informacijama, prvi put oni su me iznenadili. Dakle, služba za poslove skupštine ne raspolaže dokumentacijom temeljem koje bi mogla odgovoriti na zatražene informacije. Ista pitanja sam proslijedio do županu Piletiću koji je reagirao zadnji put na rebalans od više točaka koje sam spomenuo na tom rebalansu. On se ograničio Simari. Mene je pitanje... Vaše vrijeme za postavljanje pitanja. Imam 2 pitanja, drugo pitanje neću, mene jedno pitanje zanima. Dobro, ja vas samo molim da formirate pitanje. Pitanje, kad ću dobiti taj odgovor? 2 puta sam pitao, je li uopće rad Simore javan i može li vijećnik dobiti informacije tipa ovih koje sam ja sad pročitao da bi mogla se dobiti potpuna slika što se događa u Simori, jer ako ja idem sad u neke kularske hodnijske priče koje se kruže po hodnicima i spomenem gospodina Krapljana koji je kao primljen u toj Simori za neke protusluge u HDZ, onda bi to ispalo, a vidi šta on tu radi. Ali ja sam prije toga htio službeno zatražiti informacije koje su blokirane, postoji zid, niko ne raspolaže informacijama, a ja tu trebam postaviti neko pitanje o radu Simore. Kome postavljate to pitanje, kolega Binčić? Volio bi dožupanu Piletiću, jer on voli pitanje o Simori, a sad može i služba za rad skupštine koja mi je odgovorila da ima informacije na ova moja pitanja. Pa nisu ova pitanja nastala u 5 sekundi. Ja sam istraživao nekoliko dana. Moram se uzbuđivati kad se tako odnosi prema vijećnicima u ovoj skupštini. Hvala, zahvaljujem, nadam se da neću imati repliku na odgovor. Evo, hvala na osebujnom nastupu gospodinu Drinčiću. Evo, apsolutno se slažem s vama da vijećnik ima pravo na pristup informacijama, na sve informacije koje ga interesiraju. Nažalost, gospodine vijećniče, moram vas upozoriti, način na koji vi to radite nije najkvalitetniji i često puta, gotovo u 90% slučajeva je potpuno krivi pristup i nije sukladan poslovniku. Ja bih molio da i kod postavljanja vaših pitanja, pismenih ili usmenih, se držite upravo propisa na koje se vi pozivate, na zakon i sve ostalo. Što se tiče, dakle,
pitanja koje ste uputili prema Simori, apsolutno da možete dobiti sve odgovore, naravno one koje ne ulaze u poslovnu tajnu. Ima tu nekih stvari koje i nisu javne, dakle od putnih naloga i tako dalje, sve se to vodi, dakle vode određene službe. Pitanje prema Simori možete postaviti i službeniku za informiranje. Unutar Simore ima službenik za informiranje. Unutar Simore su zaposleni određeni ljudi. Ovog trena, koliko ja znam, da Simora ima samo jedan službeni automobil koji koristi, nema 10 ili 15 automobila, toliko nema ni županija. I rekli smo ovdje, idemo na racionalizaciju troškova, a Simoru ja vidim kao agenciju koja treba biti pokretač razvoja. I oni to rade. Unutar te agencije na privremeno, dakle, na godinu dana, na vježbenički staž, bez, dakle, plaćanja od strane županije, ovo što država potpomaže, ima 10 mladih ljudi i vjerujem da će jedan dio od tih ljudi biti stalno primljen, jer ima vrlo kvalitetnih ljudi, mi želimo dobiti kvalitetan tim ljudi u Simori koji rade na projektima. Ovog trena ne mogu reći, ali na stotine projekata izlazi od njih i vrlo su angažirani. Također imamo obvezu u Simori ili u županiji stvoriti energetski tim. I upravo na tome smo radili i osobe koje ste vi spomenuli rade u tom energetskom timu. A spomenut ću samo da smo kroz Fond za energetsku učinkovitost na 32 objekta ugradili solarne kolektore, da smo na našem objektu unutar županije, dakle u Dunavskom Lojdu, također dobili jedan projekt od 1.400.000 kuna gdje je saniran i krov, stolarija, bit će fasada, sada se radi na uređenju i kanalizacije i unutarnje klimatizacije. Sve su to projekti koji se rade ili u upravnim odjelima ili kroz Simoru. To je nešto što se tiče Simore. A ova sva pitanja vaša vezana i ovdje objašnjenja, ja bih molio da stvarno konkretno pitate. Nije uopće problem nikada odgovoriti jer mi smo uprava javna. Ništa ne tajimo, ali ne znam kakve vi priče stalno čujete da se nešto taji ili prema javnosti ili prema vijećnicima. Ukoliko imate ti problema, jeste ikada došli do župana, zamolili razgovor, ja vrlo rado ću se odazvati kad budem imao vremena s vama porazgovarati i o svemu, o svakom ovom pitanju. Ali evo, vi to koristite na svoj način. Volio bi da ova skupština bude upravo namijenjena da tu riješimo i dogovorimo određenu problematiku, da razgovaramo o razvoju, da razgovaramo o nečemu što nije dobro. Ako vi smatrate da nešto nije dobro, pa dajte, upozorite župana, čujte, tamo netko ne radi kako treba, radi nešto krivo ili protiv zakona. Što se tiče diploma, sve su diplome provjerene u svim odjelima, u svim ustanovama, tu je i pročelnik naš za unutarnju reviziju, gospodin Zdravko, tu je, obavili smo određene revizije, obavit ćemo i dalje i utvrdili smo da u nekim ustanovama nije bilo u dosijajima diplome, neki su donijeli, neki nisu mogli donijeti, svaki onaj koji nema potrebnu kvalitetnu ispravu, nažalost morat će za to odgovarati. Evo, na takav način želimo stvarno transparentno raditi, ne možemo, niti župan može svaki dan izaći na drugu ili prvu ulicu i govoriti radili smo ovo ili ono. Javan je rad, vidljivo je to i na našim web stranicama, gdje je župan, što radi, što pokušava raditi, na koji način smo ustrojeni u županijskoj upravi. Hvala. Hvala župane. Izvolite, gospodine Grinčić. Imate samo pravo na repliku. Dakle, nisam postavio konkretna pitanja, baš sam pitao koliko ima službenih automobila, koliko je zaposlenika, koliko je primljeno novih radnika u 2015. godini, tako da mi se to ne može sad prigovarati da sam pogriješio proceduru. Također, razgovor kod župana mi je u redu, ali za ovakve stvari gdje mora postati uhodana procedura, uhodani kanali za dobivanje informacija, neprihvatljivo mi je da ja trošim njegovo dragocjeno vrijeme za saznavanje koji su novi radnici primljeni u Simori i koji su njihovi projekti trenutno u realizaciji. Prema web stranici Simore, projekti u realizaciji su njih 4-5 iz onog
od one izvršne vlasti iz prije izbora, tako da ovo sad, ako novi direktor Simare ima neke nove projekte, oni su updetani na toj stranici koju i ja i građani Nove županije pratimo. Dakle, htio bi zaobići trošenje dragocenog vremena župana i zaposlenike županije podrediti obavljanje zadataka za koji su primljeni na ta radna mjesta. Dakle, pitanja su bila konkretna, dva puta ponovljena i gospodinu Piletiću, odgovora nisam dobio, mislim kako ide ovo vrijeme, kako je ta skupštinska većina osvojena, osjećaj za sluh za one vijećnike koji nisu u toj većini, lagano se gubi, pa čak i više nego što ona prihodna izvršna vlast radila. Zahvaljujem, nisam zadovoljan odgovorom, ali što mogu, tako mi je sudbina. Rekao sam da ima jedan službeni automobil u Simori, 14 zaposlenika i 10 vježbenika ima ovog trena u Simori. Zaposleno je dva čovjeka u energetski tim koji moramo imati sukladno i propisima i svemu onom što nas očekuje. A što se tiče rada, dakle Simore, netočna je informacija da svega 2-3 projekta su, ima otprilike 8 projekata koje je Simora nastavila iz prethodnog razdoblja i u tom projektu čak su financirane dvije osobe, znači koje prima isključivo plaću iz projekta. Cilj nam je upravo i u Simori imati što je moguće više ljudi koji će biti financirani iz ovih projekata. Jer mi kao županija ne možemo financirati Simoru da ima toliko ljudi da bi ona mogla biti operativna. Ali ono što sigurno ćemo uspjeti, a ovog trena imamo preko 16 projekata u realizaciji, velikih projekata koji su trenutno u realizaciji, ne znam da li su updateani na stranicu, ali evo, možete dobiti informaciju, ja i sad ne mogu iz rukava izvući, ali znam da imamo i ono projekt, nedavno smo potpisali ugovor sa Prizmom iz Maribora, to je njihova agencija za zapošljavanje 50+ za osobe koje ne mogu naći dugo posao, pa onda imamo od ovog projekta Kupujmo lokalno, pa evo sada prijavljujemo 2-3 projekta na fondove Europske unije vezano za povijesnu tradiciju i kulturu, tu ćemo prijaviti i naše utvrde kao što su Zrin, Gvozdansko, onda ima nekoliko novih projekata u razvoju. Pa evo, moram spomenuti da je bio jedan sastanak, vjerujem da ćemo taj projekt uspješno napraviti, to je u Topuskom, također jedan rimski forum kao povijesno nasljeđe koje bi se također trebalo prijaviti na fondove Europske unije. Ima puno projekata, ja ih sada ne mogu ovdje izbaciti iz rukava, ali evo, pismeno ćemo odgovoriti i zamoliti da direktor Simore vam dostavi detaljno izvješće o svim projektima do sada koji je Simora napravila i projekte koje planira napraviti. Također, evo tu je i pročelnica upravnog odjela za EU fondove, gospođa Puškarić, ona svaki mjesec, čak možda i u kraćem razdoblju dostavlja županu projekte i mi imamo, što se tiče projekata u našoj županiji, gotovo preko 35 projekata spremni za financiranje. Dakle, imamo jednu veliku bazu projekata za fondove Europske unije, ali netko to mora raditi. Dakle, moramo imati ljude stručne, kvalitetne koji to mogu odraditi. Zahvaljujem. Hvala župane. Četvrti se prijavio za postavljanje pitanja, uvaženi Vešić, imaš je pak 10 pitanja. Kolega Benčić, imate pravo samo, prosite, pozivate se često na poslovnik, pa vas moram upozoriti. Samo po jednom pitanju na jednu repliku. Kad je rasprava u pitanju? Ja imam svoje pitanje. Nemam svoje pitanje na koje mogu replicirati. Nemate. Imali ste pravo postaviti dva pitanja. Postavili ste ta dva pitanja. Dobili ste odgovor. Ako imate još pitanja, ja vas upućujem na postavljanje pitanja pisanim putem.
županu ili bilo kome želite, ali ako je u okviru djelovanja, toga ću. Ako vi ne date dozvolu da sad... Nemojte, molim vas, jer narušavamo onda poslovnik. Ja vas lijepo molim, postavite... Ja ću to uvažiti, neću više ništa postaviti. Molim vas, uvažite mišljenje lijepo poslovniku. Ne bih htjela narušiti poslovnik, jer ako pustim jednome, onda će to trajati ne znam koliko dugo. Držimo se, kolegice i kolege poslovnika, svi smo već dugo, treću godinu smo u skupštini i znamo to. Hvala vam lijepo. Kolega Mijo Šepak, izvolite. Hvala lijepo poštovana predsjednice sa zamjenicima, poštovani župane sa zamjenicima, kolege i kolegice, uvaženi mediji, Mijo Šepak, HDZ. Imam dva pitanja. Jedno pitanje, odnosno prvo pitanje odnosi se na gotovo već ustaljenu boljku grada Kutine, a to je zdravstveni standard. Moram napomenuti dakle da u Sisačko-moslavačkoj županiji postoje dva mikrobiološka laboratorija. Jedan je u Petrinji koji pokriva dio Banovine i Petrinju, a drugi je u Sisku koji pokriva ovaj centralni dio. Dakle, građani Moslavine i ovog dijela sjeverno od Save u svakom slučaju iskazuju veliki interes i potrebu. Mikrobiološki laboratorij, znači jedan bris grla koji je pogotovo važan, pogotovo za djecu, ona su najosjetljivija populacija u tom dijelu, ako vam se dijete slučajno razboli u četvrtak u 12 sati, vi ne možete do utorka ići na uzeti bris grla i da bi ga poslali na mikrobiološku analizu, pa onda kad se uzme utorak, on putuje jedan dan, pa dok se još to stavi u proceduru, pa se razviju bakterije, dakle, ne može se 7 dana dobiti rezultat. Dakle, dijagnostika je ovdje u jednoj situaciji koja sigurno do sada nije bila dobra za sve građane u grada Kutine i okolice. Evo, postoji inicijativa Zavoda za javno zdravstvo, imam informacije da se i ravnatelj u kontaktu sa ravnateljicom Doma zdravlja u Kutini, da se upravo razgovara o mogućnosti postavljanja mikrobiološkog laboratorija u Kutini kao današnje doista nasušne potrebe u prevenciji i dijagnostici bolesti, jer znamo da bolesti ako nisu pravilno dijagnosticirane i na vrijeme dijagnosticirane mogu izazvati prevelike štete. Ozljede, znači upale grla, ozljede na zglobovima, srcu i sve ostalo. Svaka zakašnjela intervencija kod naše najosjetljivije populacije djece može daleko sežno imati posljedice. Evo molim župana da se doista založi i sve stručne službe u Sisačko-moslavačkoj županiji kako bi se uz sav standard koji je planiran u Domu zdravlja Kutine, ne realizirajući rodilište za koje nije bilo niti uvjeta, niti struke da bude tamo napravljeno, ali doista ono specijalističke ambulante i mikrobiološke laboratorije smatram kao nasušnu potrebu za sve građane grada Kutine i onog cijelog dijela Moslavina. Pa bih molio župana da se uključi to i molim očitovanje o informacijama koje ima u fazi do koje je to došlo. Drugo pitanje se odnosi na razinu države, odnosno naše županije sa posljedicom na države. U ovoj medijskoj blokadi, ja ne znam kolege vijećnici, sjetite se rebalansa koji smo imali u ljeto i sjetite se proračuna koji smo donijeli za ovu godinu i proračuna koji ćemo morati donijeti za iduću godinu. A ne znam koliko od vas ima saznanje, evo ja ga... Morat ću li vas upozoriti da vam vrijeme ističe za postavljanje pitanja. Evo, skratit ću, uvažena predsjednice. Dakle, želim reći, ne znam koliko ste upoznati da sredstva koja su od odlukom Vlade Republike Hrvatske u uskraćivanju sredstava jedinicama lokalne samouprave, između ostalog i županijama, samo na razini potpora koje su za one poslove koje su date županijima, a to su dači legalizacija i svi ostali koji su preneti, već manjka 1.400.000 kuna je tom odlukom Vlade Republike Hrvatske ukinuto, da je županijskoj upravi za ceste ukinuto gotovo 9 miliona. Pitam sve nas ovdje i župana naravno kao nositelja vlasti ovdje, kako će, ukoliko se te odluke, vidjeli smo kakav je rezultat u 2015. godini i kako ćemo ta sredstva, a to je gotovo 10 miliona samo u dvije stvari, a bilo je još nekoliko takvih odluka i sad neću politizirati pa reći zapravo vlada, nego pitam kako ćemo i kod promjene vlasti uspjeti nadoknaditi ta sredstva
i povećati standard u svim ovim segmentima koje sam pomenuo. 10 milijuna kuna, ne znam koja bi jedinica lokalne samouprave mogla ovako zanemariti u manjku prihoda, i to samo odlukom Vlade Republike Hrvatske. Hvala lijepo. Hvala gospodine Šerban, gospodine Župan, izvolite, odgovoriti na pitanja. Uvaženi vijećniče Šepak, puno puta smo razgovarali o zdravstvenoj skrbi i zdravstvenom standardu na području grada Kutine. Gotovo da nije bilo sjednice gdje nismo razgovarali o famoznom rodilištu. Evo, pomalo mi je drago da smo konačno shvatili i više i nema pitanja u tom smjeru, jer smo uvidjeli da bez obzira što su želje, a pogotovo vas Kutinčana iz Kutine ljudi, da bi evo tamo jedna takva ustanova trebala biti. Međutim, struka i sve ostalo je pokazalo da, nažalost, to nije ostvarivo. I upravo taj prostor koji je moderno uređen planiramo konačno staviti u funkciju da u prostor rodilišta smjestimo specijalističke ambulante. To je nešto što već dogovaramo nekoliko mjeseci, već duže od pola godine, i upravo u tom smjeru i naš odjel za zdravstvo i svi ljudi rade da Kutina dobije određene specijalističke ambulante. Da bar jedanput ili dvaput jedno dođu specijalisti na područje grada Kutine i evo na taj način povećamo zdravstvenu zaštitu. Ovaj dio vezan za mikrobiološki laboratorij je u postupku i ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo je, kao što ste ispomenuli, sa ravnateljicom Doma zdravlja Kutina dogovorio određeni prostor, tu je i naš pročelnik koji vodi cijeli taj postupak, da se osigura u bivšem, dakle domu za starije, tamo u domu zdravlja ima dovoljno prostora, mikrobiološki laboratorij. Područje Moslavine, Slavonije, dakle, omogućava, odnosno zahtijeva da bi ljudi imali potrebnu zdravstvenu skrb, da ne mora radi nekakvog običnog pregleda ili, ne znam, vađenja krvi dolaziti u Sisak, da to mogu obaviti u Kutini. Pa evo, s te strane, vjerujem da će to do kraja godine biti sređeno. Potrebno je tu napraviti određena ulaganja, urediti taj prostor i evo, ja vjerujem da možda i pročelnik, ako je potrebno, može dati detaljnije informacije, pa ću njega zamoliti da kasnije, kad ja završim odgovor na ovo drugo pitanje, dam da još neke detalje. A što se tiče Županijske uprave za ceste, nije točno da je država smanjila za 10 milijuna kuna ovaj iznos. Planirano je bilo 9.300, smanjeno je, dakle, a dobiveno je 8.700 ili tu negdje, dakle 8.5 milijuna kuna. To je smanjeno je za tih 8.5 milijuna kuna, samo smo 800 tisuća kuna dobili od predviđenih 9.300. Dakle, to je nešto što je, kao što ste vi rekli, za gotovo 10 milijuna smanjen proračun Županijske uprave za ceste, a mi imamo 1308 km županijskih cesta koje moramo održavati. Sa takvim načinom financiranja ova sredstva nisu dostatna ni za zimsku službu za ovu godinu. Evo, i ravnatelj Županijske uprave za ceste je ovdje, on može dati detaljnije informacije, ali vjerujem da će kroz izvješće koje je predviđeno kao točka dnevnog reda vam dati potrebne informacije, tako da ne sada uskraćujemo vrijeme za postavljanje pitanja, a ovdje moram vijećnicima reći da na ovakav način je gotovo nemoguće taj sustav održavati. Imao sam dva sastanka sa predsjednicima uprave Hrvatskih cesta, zadnji sa gospodinom Krlažem, a prije toga sa Edom Kosom, gdje smo razgovarali o problemima određeni koji su prisutni, onaj most na Hotnji prema Pokupskom, gdje, evo, nažalost, ti nekakvi dogovori nisu ispoštivani. I evo, pokušavamo iznaći određena sredstva da bar na jedan dio
ovih sredstava da nam prebace. I sada je u fazi razgovora, dakle, da se vidi možda onaj dio što Ličko-senjska županija treba dobiti od 15 milijuna kuna, da se dio preusmjeri na našu županiju kako bi evo dodatno malo olakšali situaciju u županijskoj upravi za ceste. Ali ovo je pitanje ne županije, niti županijske skupštine, ni župana, ovo je pitanje državno i vjerujem da buduća vlada, kakva god bila, morat će pronaći jedan model. Da li će županijske uprave ceste ostati u upravljanju županija, da li će upravljati ili će to upravljati Hrvatske ceste i država, tak sve jedno. Bitno da možemo imati kvalitetne ceste. Na ovaj način je to neodrživo, jer svi znate da je smanjena i porezni izdaci koji se uplaćuju za županijsku upravu za ceste, tu su smanjeni i oni izdaci iz goriva i ostalo. I evo, vjerujem da će se pronaći jedan model sa neznatnim možda troškovima od nekoliko lipa na cijenu goriva, da se to onda prelije u proračun županijskih uprava, jer neke županijske uprave, kao što su Istarska ili gore, bogatije županije, oni to mogu održavati sa svojim proračunom, jer imaju puno više vozila, puno više ljudi i dakle puno više se slijeva u proračun. Međutim, mi kao županija koja imamo najviše županijskih cesta, na ovakav način to ne možemo isfinancirati. Zahvaljujem. Hvala lijepo, župane. Ima li potrebe još da pročelnik Srbljan i dopuni ovo za Kutinu? Izvolite, pročelniče. Po pitanju mikrobiološkog laboratorija na području grada Kutine, situacija je sljedeća. Odlukom župana, kao što je i rekao, je bivše rodilište namijenjeno za rad specijalističkih ordinacija. Na osnovu toga u našem upravnom odjelu su osigurana sredstva i u tijeku je nabavka opreme da bi se opremilo potrebnim namještajem taj prostor i do kraja godine će biti taj prostor stavljen u funkciju. Mi smo zajedno u upravnom odjelu sa Zavodom za javno zdravstvo i Domom zdravlja Kutina obišli prostor i predložili Zavodu za javno zdravstvo prostor u prizemlju Doma zdravlja u Kutini. Uprava Zavoda za javno zdravstvo donijela je nacrte na pregled da usaglasi mogućnost, znači, smještaja ne samo mikrobiološkog laboratorija, nego svih djelatnosti koje se obavljaju na području grada Kutine i da se usaglasi taj prostor sa potrebnim normativima i standardima koji su potrebni za obavljanje te djelatnosti. Na osnovu toga napravit će se troškovnik i vidjet ćemo koliko će biti ukupna sredstva. Napominjem da mikrobiologija na području Kutine nije u mreži javno-zdravstvene službe i da će to predstavljati povišeni zdravstveni standard za to područje. Dakle, financiranje će biti ili od strane Zavoda za javno zdravstvo, od strane županije ili od jedinice lokalne samouprave. Koliko će to biti iznos potreban za rad takve djelatnosti ćemo saznati nakon svih napravljenih analiza koje je u obavezi da Zavod za javno zdravstvo dostavi Upravnom odjelu za zdravstvo. Hvala pročelniče. Vječniče, hvala lijepo. Peti za postavljanje pitanja prijavio se uvaženi vječnik Zdenko Koren, Hrvatska stranka prava. Jedno pitanje, izvolite kolega Koren. Hvala predsjednice. Sve vas lijepo pozdravljam, Zdenko Koren, Hrvatska stranka prava. Posebno bi prije nego što postavim pitanje pozdravio našeg gosta gospodina Branka Borkovića, mladog jastreba, zadnjeg zapovjednika obrane Vukovara. Postavit ću prvo pitanje. Sigurnosno-obavještajna agencija SOA u svojem je drugom godišnjem javnom izvješću u mjesecu lipnju ove godine na dva mjesta posvetila pažnju četničkim pokretima, odnosno srpskom ekstremizmu. Naime, kako se navodi, nastavlja se djelovanje srpskih velikosrpskih ekstremističkih organizacija te pojava novih. Obavještajnim radom, dakle ponavljam, obavještajnim radom su zabilježeni kontakti četničkih pokreta iz okruženja sa našim, to jest hrvatskim istomišljenicima na našem području. Kako ste vi, dožupane Rkman, bivši pripadnik i suradnik agresorske velikosrpske vojske koja je činila teške zločine nad Hrvatima
u domovinskom ratu širom Hrvatske, pa tako i u našoj županiji na području Banovine i Zapadne Slavonije? Da li imate i sada kontakte sa svojim bivšim istomišljenicima u Srbiji ili ste se možda njih odrekli? I koja su vaša saznanja o djelovanju novih velikosrpskih ekstremnih organizacija na našem području? I još bih vam čestitao na vašem radu kao visokom dužnosniku SDSS-a, jer vidimo da stranka se uzdiže napredu, evo imate i potpredsjednika Županijske skupštine, a znamo da nije SDSS prošao prag, dakle na zadnjim lokalnim izborima, pa ste sada evo čak i u vlasti ovdje u Županiji u okviru Domoljubne koalicije. Hvala. Hvala gospodine Kore, pitanje je upućeno za Županju Kmenu, molim vas da odgovorite. Uvažena gospođo predsjednice Županijske skupštine, kolege zamjenici, gospodine župane, kolegice zamjeniče, kolega zamjeniče, cijenjene i poštovane vijećnice i vijećnici, pročelnice i pročelnici, uvaženi gosti ove skupštine. Ako je uvaženi kolega vijećnik koji je postavio pitanje saglasan, da napravimo jednostavnu permutaciju, pa da odgovorim prije na drugi dio pitanja. Što se tiče čestitke, naravno na način kako ona to izrečena, ja sam je shvatio da to nije čestitka, ali ja ću svejedno reći hvala. Veliki je to uspjeh za političku opciju kojoj ja pripadam. Poglavi to i tvoje mjesto dožupana. Ja bih vas molila, vijećniče Soldo. To je naravno veliki uspjeh za samostalnu demokratsku srpsku stranku koje je to pravo ime, pravi naziv stranke, ne ono kao što smo čuli malo prije. Vijećniče, smirite se, dopustite da dožupan Rukman odgovori, pa onda... Takvi čovjek ima PTSD. Ja nemam. Hvala Bogu. Nikad nisam imao, ali imaju mnogi. Ako bih mogao da nastavim... Možete li se smiriti, ja vas... Ne mogu, imam močninu, kiselinu imam. Imate nekakvu tabletu? Ja nemam tabletu, jer nisam liječnik i nemam močninu, ali ako vam nisam, možete izaći van. Pa nek šuti dok ne izađe van, jel? Pojačava mi se želučana kiselina, da. To je vrlo neugodno, znam. Ruprutu, Soldo, ruprutu. Vjerujem ja, te su tako, Marine. Imala nije. Jegera, hoćeš sa mnom na jegera? Ja vas lijepo molim, ajde. Dožupane i... Nema šta tu, pa nema šta tu slušat, ajde. Moram čuti, ja sam povisničan. Pozovi župana. Ne, moram čuti kao povisničan. Kolega Soldo, vama stvarno slabo. Je, vrlo slabo, mučnina mi je, da. Mučnina mi je. Sram te bilo. Ja vas molim da omogućite. Ja vas molim da omogućite. Postignuća si veliča od četničke vojske. To duži predavanje. Temeljem nakladnog zakona. Kakvu sjednicu? Kakvu sram te može biti? Ja vas molim da omogućite. Ma ko je dao? Sram te bilo. Dobri su ti hrvatske kune, visoka plaća. Ma ko je skupštine? Sram te bilo. Kad si se ispričao? Kad si se ispričao hrvatskim braniteljima i obitelji? Kad? Evo ima glas koncila. Obrađuje. Da. Pa ti si kršćanin. Sram te bilo. Ispričaj se tu hrvatskim braniteljima. 112 našeg poslovnika. Remetite dnevni red. Ne remetite skupštinu. Ispričavam se. Hvala vam na isprici, ali vas molim. Nećete me isključiti. Budući da ste jako uzbuđeni, izađite van iz vijećnice, molim vas. Hvala, hoću. Baš ste ljubazni. Sram te bilo. Molim vas, izađite van. A vratit ću se. Smijem se vratit. Da, kad završi ova točka dnevnog reda, smijete po poslovniku. Dođi, Marine. Čekaj, dođi. Kad završi ova točka dnevnog reda, po poslovniku se možete vratiti. Hvala kolegice, ako mogu da nastavim. Mene naravno nije obeshrabrio ovakav iskaz političke kulture. Pravo je svakog vijećnika u demokratskom društvu da kaže ono što želi, ali naravno u tom širokom spektru i vokabularu ne bi trebalo biti riječi za uvrede, za prijetnja, za vređanja, kako pojedinačna, tako i nacionalno. Ali... Ja
Oprostite, ali ja ne mogu trpiti da četnici mene ovdje vrijeđaju i da držem na predavanje. Ja vas molim, napustite sjednicu jer ste se prijavili za neko drugo pitanje, pa može, ako vas više ne interesuje. Meni je naravno iskreno žao što dolazi do ovakvih detalja, ali ako bih mogao... Naravno, bit će mi drago, hvala vam prije svega na postavljenom pitanju. Drimči, snimaj. Dakle... Kolega Kardaš, ne morate vi ići van, ja samo pominjem da ja čuvam dignitet skupštine. I dok je ona u ovakvom sastavu, ja ću taj dignitet čuvati. Hvala vam, uvažene predsjednice. Nadam se da ću iz trećeg puta uspjeti dati odgovor na postavljena pitanja koja sam naravno dobio. Da ih nisam dobio kako su korektno postavljena, nastojim i korektnije od toga da odgovorim. Ako im bude prilike, evo hvala vam još jedan put. Dakle, da se vratimo na sam početak, dakle na permutaciju pitanja. Hvala vam, veliki je to uspjeh i za moju stranku, za moju političku opciju, tim više što je kolega sunarodnik, kolega Đaković, koji je u županijsku skupštinu ušao u takozvano, da kolokvijalno kažem, iako to nije stručni izraz, kvoti, odnosno za garantovanom broju mjesta pripadnika srpske nacionalne manjine, to je prema našem statutu, ako se ne varam, četvoro vijećnika ili vijećnika, koji je na takav način i dao prisegu ovoj županijskoj skupštini. I meni je drago što je on odlučio, što je njegovo dakako pravo, a mandat izvorno pripada vijećniku, to ne moramo posebno govoriti, to je već u nekoliko navrata do sada rečeno u čitavom hrvatskom političkom društvu, kako na državnom, tako i na lokalnom, odnosno regionalnom nivou. Dakle, mandat pripada vijećniku, pravo je kolege Đakovića bilo za njegovu političku preferenciju u bilo kom pravu, kao što je pravo svakog vijećnika ove županijske skupštine, naravno ukoliko to želi, da svoj mandat prenese ili u nezavisnu kategoriju ili u neki drugi stranački dres. Mislim da to o tome posebno ne treba razgovarati. Što se tiče prvog pitanja, ja naravno nemam, uvaženi vijećniče, izvještaje i informacije koje pretpostavljam vi imate dok i na ovakav način iznosi. Jer sigurnost obavještajna agencija ne bi to bila po svom habitusu, po svom nazivu, po svom poslovanju, kad bi mogao to svaki građanin znati šta radi itd. itd. Vi ste ovdje izrekli mnogo kvalifikacija u koje ja, uvažavajući vaš stav, vaše političko mišljenje, vašu orijentaciju, ne želim ulaziti u tu vrstu polemike, reći ću samo ono, živimo u demokratsko uređenom društvu koje je elementarna stvar demokratije, da ona zasnovana na proceduri. Ja sam kao takav izabran za zamjenika župana, iz predstavnika srpske nacionalne manjine na osnovu pozitivnog hrvatskog zakonodavstva, nisam se nametao, nisam na silu došao, dakle, izabran sam voljom svojih sunarodnika, ako me sjećaju ne vara, negdje oko 3500 bilo glasova, ako bismo išli po toj nekoj logici, u svo uvažavanje svih političkih subjekata, dobar dio stranaka koji ovdje sjede, da su išli samostalno na izbora, ne u velikoj koaliciji, ne bi dobili toliko broja glasova. Ovako dolazili samo jednu digresiju. Zaista ne znam o čemu govorite, pitanje jesu izuzetno provokativna, vaše pravo u svom, naravno pozitivno provokativno, ne kažem negativno, vaše pravo da vi u kontekstu, kampanje prestojeće pridobijete glasove za svoje birače, to je apsolutno legitimno pravo svakoga, međutim, kad bih znao šta radi SOA, šta rade ostali, onda bi se bavio nekim drugim poslom, a ne politikom, ne u interesu pripadnika srpske nacionalne manjine koji smo birali i ne u interesu svih građana ove županije. Vjerujte mi, obraćaju mi se u krugu mojih nadležnosti i znatan broj pripadnika većinskog hrvatskog naroda, što sa ponosom i sa zadovoljstvom ističem, također nastojeći im rješavati i olakšavajući njihovu životnu svakodnevnicu, kao i onima koji su me birali sa liste za zamjenika župana ispred srpske nacionalne manjine. Hvala. Pa nisam uopće zadovoljan sa ovim odgovorom, dakle ja nisam uopće postavljao pitanja. Ja bih vas molila dok ne završite,
nisam postavljao pitanja uopće u vezi srpske nacionalne manjine, dakle na ovim našim područjima koje ja izuzetno poštujem, dakle definitivno. Ja sam postavio pitanje o velikosrpskim ekstremistima koji djeluju dakle na našem terenu, to piše dakle u izvješću SOA-e koji je javan, dakle to se može pročitati svuda, ja imam podatke, dakle ništa nije sporno, ali vi niste odgovorili, dakle tamo se utvrdilo dakle da na području Hrvatske postoje i djeluju velikosrpske ekstremne organizacije i to neke nove plus ove koje su bile dakle u prošlosti četničke. Dakle mene zanima, pošto ste vi bili pripadnik bivši agresorske te vojske, da li imate, to mi niste odgovorili, da li imate i dalje kontakte sa tim svojim istomišljenicima ili nemate? I pošto ste, sada ste rekli, predstavnik srpske manjine, obilazite taj teren i kao visoki dužnosnik SDSS-a, zanima me, dakle, imate više informacija nego ja, kakva je situacija, možda vi imate neka saznanja da nas možete upozoriti na vrijeme da ne dođe do nekih eskalacija, dakle, sukoba ili ne znam čega. Hvala. Evo, imate pravo na... Poštovane vijećnice, već sam rekao da živimo u demokratskom miljeu koje postaje nadležne institucije za sva područja, tako i za sigurnost obavještajna područja. Ja nikakvih informacija i saznanja nemam te vrste. Nikad nisam ni bio u tom miljeu, niti bih ikad bio u tom miljeu. A obzirom da ste vi u nekoliko navrata, čini mi se, dozvolite moju grešku, čini mi se na vrlo relevantan način baratali određenim podacima, pa predlažem da umjesto mene, ja kažem da nemam veze s tim, da umjesto mene vi ili pred ovim predstavničkim tijelom ili u nadležnim institucijama kažete svoje saznanja. Time ćete normalno kao što ja ili svako drugi koji želi dobro Republici Hrvatskoj, na takav način biste postupili. Hvala, župane. Ja ću sada, žao mi je, odgovorio je, možete biti nezadovoljni, možete zatražiti osobno pisano, ali inače ste postavili pitanje, to ću vam reći, što nije uopće u djelokrugu rada Sisačko-moslavačke županije, ni u našem djelokrugu, odnosi se na neke druge institucije i dopustila sam dakle to pitanje. Ja ću sada dopustiti još jedno pitanje, da postavi gospodin Ivan Bektanić, nema tu neki ispravka netočnog navoda, ovo je aktualni sat. Ivan Bektanić s razlogom, i to je posljednji vijećnik koji može postaviti pitanje, zato što ću produžiti na par minuta, jer smo imali ovaj slučaj oko prijašnjeg ovog pitanja. Dakle, bilo je stanke, vi imate još pravo postaviti svoje pitanja, kolega Bektanić. Izvolite. Hvala lijepa predsjednice, uvažena predsjednice sa potpredsjednicima, gospodine župane, sa dožupanima, kolegice i kolege. Pa već jedan dio pitanja, prvog pitanja mi je uzela gospođa Golubić, ali interesira me nešto sasma drugo. U vezi toga pitanja odnosi se na osnovnu školu Popovača. Na posljednjoj skupštini sam postavio pitanje jer mi se činilo da je intenzitet radova definitivno smanjen, pa je bilo odgovoreno da će na koordinaciji investitora, znači županije i grada Popovače, te izvođača radova, da će doći do nekakve koordinacije i nekakvog sastanka. Pa me sad interesira, da li je na toj koordinaciji investitora i izvođača, da li je investitor dobio kakvu pisanu garanciju da će radovi biti izvedeni u roku, u ovom drugom roku, da li se razmišlja o penalima prema izvođaču jer nema krivnje od strane investitora, sredstva su osigurana. Moje drugo pitanje. Prije par godina pompozno je otvoren interni odjel u bolnici dr. Ivan Barbot u Popovači. Građane interesira na koji način funkcionira taj odjel. To bi pitanje postavio pročelniku. Hvala lijepo. Evo, ja ću za uvod vrlo kratko, a onda ću zamoliti pročelnika da dođe i ovdje iznese detalje vezan upravo sa ovog sastanka. Kao što je već bilo rečeno, osnovna škola
Popovača i radovi koji su tamo ne idu onim intenzitetom kako je to planirano. Rekao sam, rok je trebao biti 30. studeni, što vjerojatno neće biti. Ono što mogu reći ovdje pred ovom uvaženom skupštinom, da neće biti produljenje nikakvih rokova i sukladno ugovorima će biti određene sankcije. Dakle, tu postoje i određeni penali prema izvođačima i sve ono ostalo kako je to predviđeno ugovoru. Ne možemo mi dozvoliti da se ti rokovi probijaju. Na sastanku, kad smo produljivali rok, izvođač je tražio par mjeseci. Mi smo ga produljili za pola godine. Ono, htjeli smo biti potpuno sigurni da će ti radovi biti do tada završeni. Ima tu još rezerve, jer zima je, dakle, i škola će početi tek školske godine 2016-2017. Međutim, dalje produljenja i aneksa ugovora nema. Sve ostalo što bude produljeno, izvođači će morati biti sankcionirani. A evo sad bih zamolio pročelnika da da detalje sa sastanka i što je sve dogovoreno, a nakon toga, dakle, pročelnika za zdravstvo da odgovori na drugo pitanje. Hvala župane, izvolite pročelniče Vlahom, dopunite još. Poštovana predsjednice sa zamjenicima, cijenjeni župane sa zamjenicima, dame i gospodo vijećnici, koordinacija na gradilištu osnovne škole Popovača održava se svaki tjedan. Najčešće to bude četvrtkom, uvijek bude prisutan i predstavnik županije kao većinskog investitora i grada Popovače, te naravno izvođača radova, nadzora i projektanta. Radovi se jesu intenzivirali, no međutim veliki kontingent opreme tek treba doći. Dakle, došlo je do zastoja ponajviše zbog toga što se projektant i izvođač nisu mogli dogovoriti oko toga kako će izgledati oprema, znači koja se treba ugraditi u školu, dakle krovni prozori, znači vanjska ovojnica, kako će ona izgledati. Otkako su se uvele koordinacije, znači svaki četvrtak, radovi su se požurili, no definitivno, kao što je župan najavio, svi smo svjesni da neće biti gotovi za 2 mjeseca, to jest nešto malo manje koliko je ostalo do isteka roka. Ono čemu se mi sad nadamo i ono što imamo obećanje je da će do kraja ovoga mjeseca škola biti zatvorena, znači građevinski da će biti zatvorena cjelina kako ne bi došlo više do nepogoda, do kišnjenja, kako bi ne bi propadalo ono što se postojeće izgradilo. Kao što je župan najavio, dakle, mi razmišljamo o tome da novog produljenja roka neće biti bez penalizacije, o čemu će biti više govora na već najavljenom sastanku, znači župana, gradonačelnika sa generalnim direktorom iz gradnje. Evo, hvala lijepo. Hvala pročelniče, molim sada drugog pročelnika, gospodina Srbljana, za područje zdravstva da odgovorite na pitanje. Evo, vezano za pitanje uvaženog vijećnika, ja predlažem da dostavimo pisani odgovor. Naime, bolnica u Popovači je u postupku sanacije, tako da nije u ingerenciji Sisačko-moslavačke županije, nego direktno pod nadležnosti Ministarstva zdravlja, tako da o svom poslovanju ne izvještava i nije nadležna Sisačko-moslavačkoj županiji, odnosno Upravnom odjelu za zdravstvo, pa prema tome nemamo ni konkretne informacije za tekuće poslovanje, ali u svakom slučaju vaše pitanje ćemo uputiti sanacijskoj upravi bolnice i bit će vam dostavljeno nakon njihovog odgovora. Hvala pročelniče, vijećniče, jer imate, zadovoljni ste. Hvala lijepo, kolegice i kolege vijećnici, kao što sam najavila, zaključujem sada aktualni sat. Pozdravljam sve slušateljice i slušatelje Radio Banovine i Radio Kvirinusa koji su pratili ovaj aktualni sat putem radio postaja. Hvala vam, a mi nastavljamo dnevni red.